Dobro jutro i dobrodošli u onu našu blagdansku emisiju. Kao i svake godine javljamo se iz naše LTV kućice s najljepše ulice na svijetu, naravno. To je Stradun ili Placa. Počelo je u ritmu blagdana naša emisija. Naravno, počeo je i Zimski festival koji je otvoren ovu subotu 26. studenog, 9. izdanje. Mogli ste gledati naš live prijenos, pa svima onima koji u tom trenutku nisu mogli doći, sići do Straduna, barem prenijeti onaj mali dijelić atmosfere kako je to sve na otvorenju izgledalo, pa je tako tu bio i djed Mraz koji je čak došao iz Finske, bile su tu mažuretkinje, limena glazba, stvarno je bilo, sadržaj je bio bogat, a naravno kraj večeri začinio je i Dalmatino, Stradun je bio prepun kao nekad davno kako bi bilo i na dočecima nove godine, pa evo nadamo se da će ova godina biti napokon ono vraćanje u staro normalno. Današnji gost i razgovarat ćemo upravo o programu koji oni imaju na ovom adventu, 9. izdanju. No, naravno, prije nego što krenemo razgovor s gostima, pogledat ćemo vremensku prognozu. Evo, danas nam je predivan, sunčan, malo prohladan dan, ali pravi kakav i treba biti za ovo doba godine. Pa evo, pogledajmo vremensku prognozu da vidimo dok li će sezati današnje temperature. Vrijeme danas pretežno sunčano, na večer uz porast na oblake. Umjerena bura će sredinom dana oslabjeti. Najviša dnevna temperatura zraka od 11 do 16 celzijevih stupnjeva. Povoljnije biometeorološke prilike očekuju se tijekom većeg dijela dana na području uz Jadran, osobito na njegovom južnom dijelu. A naravno, pogotovo u ovo doba godine kad su blagdani, kad se malo više pojede, popa pa popije, treba malo i vježbati. Treba ostati u dobroj formi, a za dobru formu brine se naš Zrinko. Pa pogledajmo što je danas, to je kakav je trening za danas pripremio. Dobar dan i dobrodošli u još jedan tjedan u vježbama Speed by Zrinko. Evo, novi tjedan, novi izazovi. Danas ćemo malo dinamičnije krenuti sa kukovima, prednjim iskoracima, zadnjim, znači vježbe za donji dio tijela. Posvetit ćemo se danas ponedjeljak malo tome razgibavanju. Kroz cijeli drugi tjedan, utorak, srijeda, četvrtak, petak ćemo isto imati vježbe za cijelo tijelo, noge, ruke i trup. I sljedeći tjedan ćemo malo pričati o prehrani, ali o tome više u live najavi koju ponedjeljkom prikazivamo u 9 sati, pa eto, možete naviti svoje alarme i biti s nama. Krećemo dinamički kukovi, prihvatite se za zid ili za neki predmet i lagano idemo kik kukova prema gore. Desna noga prvo. Deset sekundi. Tri, dva, jedan. Dobar, okrenemo. Dobro, ide lijeva noga. Da bolje vidite. Lagano samo naprijed. Ko da šutamo loptu. Opusti nogu maksimalno. Osjećate blago istezanje u ložama. Otvaramo kukove. Pripremamo se za iskorake. 3, 2, 1. Dobar. Idemo sad prednji iskorak. Na izmjenu će lijeva noga, desna noga. Možete ruke na kukove radi stabilizacije. Ili ispred sebe.
3, 2, 1, dobar. Sad ćemo povezati sa čučnjem sve. Čvrsto, jako, stisniti, idemo dole. Pratimo uz udah, izdah. Dobar. I na kraju ćemo završiti ovaj petodnevni set sa zadnjim iskoracima. Isto čvrsto, ruke na kukove i krenemo. Jedna noga nazad, druga noga nazad. Tri, dva, jedan, dobar. Eto ga, danas smo malo vježbali naše noge, ekstremitete donjeg dijela tijela. Sutra ćemo se malo pozabaviti sa trupom, stabilnosti trupa. Biće tu raznih vježbica, ostanite uz nas. Svakako vidimo se sutra ujutro nakon vremenske prognoze. Vježbajte uz Fit by Zrinko. Lijepi pozdrav i doviđenja. Otvoren nam je zimski festival, kao što sam rekla i u uvodu, i bit će tu mnogo programa i koncerata i nastupa, svega i svačega. Naravno, dovoljno je samo pratiti sve te stranice koje pokazuju te programe, osim u Starom gradu bit će i u Lapadu i u Mokošici advent, ali naravno tu su i nastupi našeg folklornog ansambla Linđo, koji su se nedavno vratili s jednog natjecanja. Naravno, više će nam reći ravnatelj Linđa, Vlaho Kljunak. Vlaho, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao, podajem vašim cijenim gledateljicama i gledateljima. Evo, za početak, prije krenemo na program koji će biti tijekom festivala, vaši nastupi, tradicionalni nastupi, vratili ste se s jednog natjecanja koje je bilo u Dugom Selu, možeš li nam malo više reći? Tako je, u organizaciji Hrvatskog sabora kulture, koja je udruga koja organizira i okuplja najviše amatera koji se bave razno raznim izvedbenim umjetnostima. Išli smo na tradicionalnu smotru natjecateljsku tamburaških orkestara i sastava i folklornih orkestara i sastava. I evo, mogu reći da su naši amateri, naglašavam amateri, potpomognuti s dvojicom profesionalaca, osvojili drugo mjesto u svojoj kategoriji i mislim da je ovo po prvi put da je Linđo išao baš u tamburaško natjecanje, tako da je taj uspjeh tim veći. Mi smo stvarno prezadovoljni i pohvalio bih stvarno rad naših voditelja koji su pripremali, Ene Samir Čahić, voditelj orkestra, i Vedran koji je također pripremio u Doris našu koja je imala jednu pjevačku tošku, tako da evo, ja stvarno moram reći da smo prezadovoljni s ovim uspjehom i čestitam našim članovima na trudu, radu, vremenu i kvaliteti koju su pokazali. Žiri je to prepoznao, zlatna plaketa, preko 90% bodova, drugo mjesto. Evo, mi smo stvarno presretni. Čestitamo na zlatnoj plaketi. Koliko često Linđo ide na ovakva natjecanja? Pa evo, ovo tamburaško smo po prvi put išli, moram priznati, tako da ovo natjecateljski dio nismo baš zadnje vrijeme išli. Naša putovanja su obično vezana za neku promociju grada ili tako dalje, tako da što se tiče natjecanja moram priznati da nismo baš išli na takvu stvar, tako da evo, ovo tim uspjeh nekako cijenimo više. Kako ste se onda, evo, prvo tamburaško natjecanje, kako ste se odlučili? Pa evo, suradnja našeg ansambla i gospara Leopolda nam je ovako potaknula nas da krenemo u tako nešto.
gospod Siniša Leopold je apsolutni autoritet ovaj, u hrvatskom taburaškom svijetu. Je s nama lani surađivao na vokalno-instrumentalnom koncertu povodom Svjetskog dana glazbe. Evo, mogu s radošću najaviti da ćemo iduću kalendarsku godinu imati tako suradnju. Pa eto, malo u razgovoru s njime, kad je vidio kako što sve to skupa izgleda, obično ti treba, ovaj, mi smo znali da smo dobri, ali možda ne koliko smo baš dobri. Pa je ovaj, to bio poticaj našim voditeljima da, ovaj, da krenu tako nešto. Ja osobno ovaj, sam tu da osiguram logistiku našim onaj, voditeljima i umjetnicima koji rade s našim djecom, tako da ja ovaj, svakako sam tu ideju prihvatio i podržao i evo, drago mi da se to realizira. Sad kreću nastupi, sad će početi zimski festival i Sveta Lucija je blizu za neke dva tjedna, tad je isto nastup Linđa. Tako je, u sklopu Dubrovačkog zimskog festivala, hvala Bogu, nakon dvije godine online-a, koje uopće ne znam kako bi nazvao, nisu to ni koncerti bili, nego to puštanje razno. Ovaj, to je, hvala Bogu, jedna lijepa tradicija, humanitarni koncert za udrugu slijepih Dubrovačko-neretvanske županije. I evo, sretni smo da možemo reći da smo ponovo u kazalištu 13.12. znači u 20 sati, utorak, ja se nadam i siguran sam da će kazalište biti prepuno kao i uvijek. Cijena ulaznice je 50 kuna, kažem, humanitarna je ovaj, namjena i evo, pratite naše mreže, pratite ovaj, naše stranice, tamo imate broj telefona na koji se može rezervirati onaj, ulaznica, tako da evo, ja se radujem ponovo Svetoj Luciji u kazalištu. Evo, nakon dvije godine, kao što si sam rekao, počeli su uživo nastupi. Nemamo tu članova folklornog ansambla, ali vjerujem u razgovoru s njima da su ti prenijeli neke svoje osjećaje. Evo, kako napokon oni se osjećaju? Pa evo, stvarno moram reći da smo imali zahtjevne dvije godine ovaj, nekog rada, čudnovatog, rekli bi, ovaj, jer što je folklor nego druženje, puno mladih ljudi jedni s drugima, u bliskom kontaktu, u plesu, u parovnom plesu, u kolu i tako dalje, tako da to sve skupa ono nešto što ne ide sa ovim svim mjerama, tako da smo baš bili u nekom, rekao bih, neprimjerenoj situaciji za nas, ali hvala Bogu, evo, sve se ovaj, riješilo, vratilo, tako da stvarno se raduju. Moram reći da ovaj, su naši amateri pokazali veliku ovaj, razinu i discipline i moram reći da smo stvarno zadovoljni i odazivom i svim skupa, tako da evo, s brojkom članova nismo u nekom značajnom padu, ali definitivno, kažem, i u pripremnim sastavima svemu ćemo mi sad u idućim godinama tek osjetiti, jer ove mlade generacije koje dolaze definitivno su propustile dvije godine pravog rada. Bilo je nekog rada, ali ne možemo reći da je to bilo na onoj razini ko što smo ovaj, inače mogli. Tu naravno niko nije kriv, ali to su sa neke stvari s kojima ćemo se mi nositi u idućem periodu, tako da ovaj, koliko god je nešto završilo za nas, će to saniranje posljedica još potrajati jedno vrijeme, ali Bože moj, trudit ćemo se da to riješimo na najbolji mogući način. Evo, spomenuli smo članove, bili su i upisi prije par mjeseci. Jeste li zadovoljni s ovogodišnjim upisom? Jesam, zadovoljni smo s ovogodišnjim upisima. Mi ovaj, imamo taj program Linđov vlog gdje formiramo već ovaj, neke grupe kroz treći i četvrti razred osnovne škole. Ovo je prilika također da sve roditelje i svu djecu koji idu u treći i četvrti razred osnovne škole, da nikad nije kasno, oni se u svakom trenutku mogu pridružiti. Ovaj, neka nas kontaktiraju i daćemo im termine kad su prove, znači to je jedan program koji jedan put jedno ovako kao neki uvod, čisto da malo se upoznaju i sa prostorima i s nekim općenito radom i s nama kao ustanovom, i onda će malo pomalo tamo u 5. i 6. razredu na audiciji, oni automatski se upisuju iz Linđovog blaga i novi članovi koji dođu na audiciju, tako da imamo tu jednu situaciju da smo stvarno zbrojem zadovoljni i evo, na nama je samo da s njima radimo. Također što se tiče nastupa, oko Božića su to ni tradicionalni nastupi. Tako je. Također, evo, božićni pjevački koncert u Male Braće, ovaj, nekako se taj termin 29. prosinac ovaj, iskristalizirao kao neki, ajmo reći, naš dan, kad imamo Linđov božićni pjevački koncert u Male Braće, bude također prepuno. Evo, također mi je zadovoljstvo najaviti da ćemo ove godine ponovo 29.12. biti ovaj, u Male Braće sa našim božićnim programom u 20 sati za večernje svete mise.
I normalno, vidimo se na Kolendama, ili na Badnje jutro i na Staru godinu jutro, to je već ono nešto što smo, evo, na otvorenom je, pa tu tradiciju nismo zanemarili, barem lani, ono, jesmo jednu godinu, ali također smo ona bili predvodnici ove neke Kolende po balkonima, ali dobro, ajmo to ostaviti za neka prošla vremena i neka sjećanja, koja se valjda više nikad neće ponoviti. To se nadamo, nadamo se da će sve biti ono staro, normalno. Još bi samo kratko spomenula nastupe svaku subotu. Tako je, u organizaciji turističke zajednice također ove godine ponovo smo krenuli svaku subotu ujutro u 11.30 do 12 sati, znači 11.30 do podne, polusatni program ispred Svetoga Vlaha. Mislim da ćemo sad biti na ovoj velikoj festivalskoj pozornici. Organizacija turističke zajednice imaju ta vođenja organizirana subotom i to se skupa završava u 11.30 sa našim nastupom i evo također mislimo da evo, jedno subotnje jutro oplemenimo i obogatimo s našim nastupom, vidimo da je dobar interes i domaćih ljudi i stranaca koji dođu, tako prvi me stvarno ugodno iznenadio s brojem i evo nadam se da će to tako biti cijelu zimu i da ćemo kroz cijelu zimu subotom imati ljudi i gosti u našem gradu, što eto se nadam da će sve skupa biti uvod u jednu dobru ili rekao bih vrlo dobru ili možda i odličnu sezonu 2023. Ti nastupi su sve do kraja trećeg mjeseca, tako da evo cijelu zimu normalno kad vremenske prilike dozvoljavaju. I naravno, svi ti nastupi možda potaknu neke buduće članove da dođu da se jave u folklorni ansambl Linča. Ja sam siguran da hoće, ali evo još jednom ću ponoviti. Treći, četvrti razred je u bilo kojem trenutku kad god žele mogu nam se pridružiti, da pače, evo i roditelje pozivam, zašto ne, neka dođu, neka vide kako smo, što smo, evo svi su nam dobro došli, naši dragi budući članovi. Vlaho, hvala puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Drage gledateljice, dragi gledatelji, evo pričali smo o nastupima koji će biti u sklopu Zimskog festivala, tiču se naravno folklornog ansambla Linđo. Ukoliko želite posjetiti i prisustvovati jednom od nastupa, pratite ih putem njihovih Facebook stranica, web stranica, ali naravno isto tako možete pratiti i putem programa Dubrovačkog Zimskog festivala. Kao što sam rekla na uvodu svih uvoda u današnjoj emisiji, naravno advent nije samo u povijesnoj jezgri, nije samo u gradu, advent je i ispred studentskog doma. Imaju bogat program, razni glazbenici će dolaziti, bilo je ludo i nezaboravno u subotu kad je sve to i otvoreno sa bendom Pravila igre. Više o zvijezdama koje će pjevati ispred studentskog doma, te kako su došli na tu ideju, reći će nam Marija Radi iz studentskog centra. Marija, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala vam. Evo, Pravila igre su otvorila cijelo ovo događanje, cijeli ovaj festival, nije samo u gradu, nalazi se ispred studentskog doma. Kako ste došli na ideju? Pa ideja je u stvari krenula najprije da mi našim studentima nešto lijepo priredimo u ovo najljepše doba godine. Mislim, tu smo bili prvenstveno radi njih, a također nas je vodila ideja da i našim građanima nešto priuštimo što nije samo u povijesnoj jezgri. Često možemo čuti da nam se ljudi bune, da se sve događa u starome grodu, pa evo čisto smo htjeli doprinijeti malo i da obogatimo tu ponudu i da ovo nekako najljepše doba godine ljudi imaju malo više programa i više opcija za izaći i zabaviti se. Tako je, i to je definitivno pokazala ova subota. Ne znam je li to ono sad dvije godine pandemije pa su ljudi jedva dočekali se zabaviti, ali zapravo je pokazalo jer Pravila igre su napunila prostor ispred studentskog doma, Dalmatino je napunio stradun, znači svaki je ovu subotu mogao sebi pronaći zabavu, no osim Pravila igre, tko će još svirati na pozornici ispred studentskog doma? Tako je, znači dobro, ja bi se prvenstveno zahvalila dečkima iz Pravila igre jer su stvarno napravili super atmosferu i zahvalila bi se i studentima i građanima što su došli, stvarno su došli u velikom broju i bilo je stvarno prekrasno.
A što se tiče ostalih koncerata, imamo stvarno još dosta događanja. Doće nam ovaj vikend Bosutski bečari i Matko i Brane. Zatim imamo Đanija Stipanićeva, Matiju Cveka, Sraktarske tamburaše, imamo Jolu. Evo, stvarno će biti bogat program. Osim glazbenog programa, imat ćemo i dječji program. Rodit ćemo program za Svetoga Nikolu kada nam dođe. Isto tako, svakog vikenda se naši mališani mogu zabavljati sa našim Medolinom, našom maskotom ispred doma. Tako da, evo, stvarno, mislim da građani očekuju super program i da će biti stvarno lijepa zabava. Stvarno, evo, sad sve koje ste nabrojali ove glazbenike, meni isto moram na ovoga, bilo bi dobro poći na ovoga, a nije ovaj loš. Stvarno, izbor je odličan, nekako uvijek u Dubrovniku se žele koga god dovedemo, nije dobro, ali sad stvarno više tih, ajmo reći, adventa u sklopu Dubrovačkog zimskog festivala, svak donosi razna lica, ja vjerujem da će svak uspjeti pronaći sebi neku vrstu zabave. Pa ja vjerujem da hoće, jer evo, osim ovog nekakvog glavnog našeg programa, koji stvarno jedva čekamo, imamo stvarno interes, ljudi nam se već javljaju za nekakve rezervacije stolova, također imamo svakog utorka i band Bokal vode, što će zabavljati naše studente, i svake srijede imamo swing and jazz od dubrovačkog benda Al Capone, tako da neki su nam se studenti onako sa Erasmus probavali na strani, kao pitali su nas imali što strano, tako da smo i njima evo nešto našli da se zabave. Evo, ja stvarno mislim da ima nešto za svakoga. Ima li studenta što nisu, ispričavam se, što nisu iz Dubrovnika, iz drugih dijelova su Hrvatske i između ostalog Erasmus program, a ostali su ovdje za vrijeme blagdana? Ima ih u stvari jako dosta, tako da nama je to drago što ćemo biti, što će ostati tu s nama, što će ovo doba godine provesti tu. Mislim, strani studenti na kraju krajeva žele i okusiti ovaj dio, doživiti dio Božića, jer koji je ovdje stvarno poseban. Tako da evo, stvarno, nadam se da ćemo se svi skupa lijepo zabaviti i provesti ovo doba godine na najljepši mogući način. Evo, još samo kratko, je li bilo teško, ipak ovo su stvarno zvijezde što će doći i pjevati ispred studentskog doma, je li bilo teško doći do njih i izorganizirati sve? Pa ovako, što se tiče same organizacije, organizacija je stvarno kompleksna i u biti to je posao koji treba odraditi cijeli tim. Tako da stvarno svaki čovjek iz studentskog centra koji ovo radi, radi punom snagom i svi su nekako u ovo ušli sa 100%, uključujući i našeg ravnatelja, naravno, evo, svi se trudimo maksimalno. Što se tiče glazbenih imena, moram reći da su stvarno super pristali na ono, zanima ih cijeli koncept i stvarno svi jedva čekaju doći, dečki iz pravila igre su isto jedva čekali doći. Tako da stvarno evo jedna topla i ugodna atmosfera i nadam se da će se tako i nastaviti. Program samo gdje mogu pratiti? Program znači mogu pratiti na našem Instagramu i Facebooku Advent na Vojnoviću, a također i društvene mreže studentskog doma i akademije se isto tako prate sva ta događanja, tako da evo, ako bilo što kome treba, Advent na Vojnoviću je na Instagram, tako da slobodno mogu tu pratiti sve što ih zanima. I za vikend su Bosutski bečari. Bosutski bečari i Matko i Brane. O, pa to je dupla zabava. Tako je, ovaj vikend nas stvarno čeka udarni. Stvarno je studarni vikend. Marija, hvala puno što ste došle, predstavila nam Advent na Vojnoviću, to jest ispred studentskog doma. Hvala vama. Evo, dragi gledateljice, dragi gledatelji, ukoliko vam možda ne odgovaraju ovi izvođači koji će biti na Stradunu, ima i Advent na Vojnoviću, stvarno ove godine dosta jako dobrih lica, dobrih glasova, dobrih naših pjevača i pjevačica. Na vama je samo da odaberete li to Stradun ili ispred studentskog centra, ali evo, ovaj vikend, Bosutski bečari, Matko i Brane, znači što reći osim dupla zabava. A sad ćemo malo odmoriti od razgovora, počet ćemo od Opće bolnice Dubrovnik. Naime, prošli tjedan posjetili su je gimnazijalci, ne znam jeste li ovo čuli, ja sam umrla od straha, kako se događa kad ste na Stradunu u kućici, ja imate propuha. U svakom slučaju, naša Mija Josipović prošli tjedan posjetila je skupa s gimnazijalcima Opću bolnicu Dubrovnik, koji bi naravno kasnije, nakon gimnazije, htjeli upisati medicinski fakultet. Jedna topla mala pričica, pa pogledajmo evo kako je to sve izgledalo. P-
Posjet gimnazijalaca, budućih liječnika ili farmaceuta općoj bolnici Dubrovnik bio je povod razgovoru upravo s troje učenika koji su čvrsto odlučili studirati medicinu i jednoga dana povećati broj liječnika u Hrvatskoj. Mene zapravo medicinski fakultet zanima već odavno, zato što sam od malena već gajila ljubav prema biologiji i prirodnim znanostima, anatomiji i svim procesima koji su povezani s ljudskim tijelom. A upravo medicina je po meni najhumaniji, najplemenitije zanimanje koje pojedinac može izabrati, jer htjela sam spojiti tu ljubav prema prirodnim znanostima sa željom da pomognem ljudima i budem na korist svoje državi i gradu, da pomognem nekome sa svojim znanjem koliko god to mogu. Razmišljam se između medicine i farmacije, no od posjeta bolnice više sam se opredijelio nekako za farmaciju, jer mi se to više nekako svidjelo i zbog toga što smo sve imali priliku tamo obići i vidjeti. Bili smo recimo u laboratorijskom dijelu bolnice, također posjetili smo odjel pedijatrije i hitni bolnički prijem i nekako mi se najviše dojmio taj laboratorijski dio, tako da me to trenutno najviše zanima. Ono što je bilo najzanimljivije, recimo što smo mogli izvaditi krv, tako da smo pratili analizu vlastite krvi kroz cijeli laboratorij, upoznali smo se s radom analizatora u laboratoriju, tako da nam je bilo veoma zanimljivo. Prvo me zanimao laboratorij, ali onda sam shvatila da bi možda čak željela neurologiju. I to možda čak ono znanstveno proučavati mozak i sve te, kako mozak funkcionira i to, ali da, neurologija. Voditeljica tog odjela za laboratorij nas je upoznala sa radom, grane, što svaka grana nama nudi, i više smo se fokusirali na laboratorij i njihove grane, a i općenito o faksu koji bi, gdje bi se mogli zaposliti, kakva je zaposlenost uopće u Hrvatskoj s tim fakultetom i poslom, i to nam je malo, baš smo se informirali u vezi toga i malo nam je otvorilo uvid u što bi želi možda i upisati u stvari. Nedostatak liječnika u svim medicinskim granama problem je koji je prisutan u svakom dijelu Hrvatske, posebno u malim mjestima i na otocima, a mladi budući liječnici svjesni su toga i spremni su promijeniti situaciju. Pa mogla bi tijekom fakulteta poći na Erasmus vanka, malo upoznat se s drugim bolnicama, drugim državama, ali ja bih ostala u Dubrovniku. To je moje mjesto, to je moj grad i želim pomoć našim ljudima, i tako bih željela poći ići na razmjene po cijeloj Hrvatskoj bolnicama i upoznat se s njihovim radom i na otoke, i to je to, Hrvatska. Ne znam gdje će me život odvesti, no svakako plan je ostati ovdje u Dubrovniku i dati svoj doprinos koliko god to mogu. Ipak školovati se u Hrvatskoj i onda otići negdje drugdje, mislim da bi to bilo pomalo nezahvalno. Htjela bih ostati ovdje. Vrijedno iskustvo i posjet bolnice gimnazijalcima je pomoglo u učvršćivanju odluke o upisu medicine, a za sve one koji se još uvijek dvoume oko toga što studirati, imaju poruku. Nikad nije kasno za odlučiti se što biste htjeli studirati, čak i ako upišete na prvoj godini studija nešto za što niste možda zainteresirani, uvijek se možete prebaciti, ali ja bih recimo savjetovao da se više raspitaju ostali učenici oko studija ili pitaju možda za pomoć ostale prijašnje maturante. Ali ako nešto radimo s ljubavlju, nešto što nas zanima, onda je nama to u stvari lako, jer ako nešto radimo što ne volimo, onda će na vas da biti teško svaki dan ako pođemo na posao i to radimo, ali ako to zavolimo, onda će nam biti drago, pogotovo u bolnici, radi s ljudima, jer s ljudima se treba suosjećati, a ne samo obaviti posao. Nika, Marija i Mihael predstavljaju svjetlju budućnost hrvatskog zdravstvenog sustava, gdje su nedostatak osoblja, manjak opreme, duga čekanja na listi za preglede, slabosti već dugi niz godina. Ali osim adventa u povijesnoj jezgri, osim adventa na Vojnoviću, tu je naravno advent i u Tupu. Kakav je program, što će se događati, evo za početak, a naravno kasnije, vjerujem, kroz zimski festival još ćemo mi odlaziti u Tup da vidimo što se tamo događa, ali evo za početak Kristina Mirošević će nam reći što su to oni pripremili. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa evo, pripremili smo jednu
pred Božićnu čaroliju tvornice, ovako jednog jako zanimljivog imena, ali svakako i bit će zanimljivo jer je na tako jednom interesantnom prostoru. Znači cijeli onaj prostor tu dvorišta, onoga prolaza i tamo još jednog malog trga koji ima ozada, znači sve će biti puno, dakle bit će food market sa našim poznatim lokalnim, znači street food razni, ovaj poznati Oli, Barbarossa, čarobni napici Djeda Mraza od kluba Dubine, tvornica ugljikohidratnih proizvoda Tup, Crvik vina, Dobrink Beer Company, imat će mi gostovanje humanitarno Ludog mora, tako da evo prvo sam pokrila ovaj dio gastro, jer to onako mislim da se nosi najviše. Svi najviše vole papati. Svi najviše, bez toga ovo drugo će, nije to to. Zatim imamo dvije izložbe koje će tamo biti za cijelo vrijeme trajanja ovog festivala. Jedna je od Klare Knego, to su Vesele kuglice, to je jedna pop-up izložba jednog ovako veselog karaktera. Druga je od našeg Gorana Bisića koja se zove 3x7 i ona će biti izložena u Kulturnom centru Jadran. Zaboravila sam reći na početku da ovaj festival ne traje u komadu, nego traje prva tri vikenda 12. mjeseca. Znači subota, nedjelja, subota, nedjelja, subota, nedjelja. Ono i ti šest dana su ono bogat program. Znači osim toga bit će i fotokutak i sad, kako sam rekla, ova tri vikenda, svaki vikend će biti jedan sajam. Prvi vikend će biti sajam vinil ploča, tu će stvarno biti bogati izbor. Drugi vikend će biti sajam vintage i second hand odjeće, što će naša Ana Carević organizirati. I treći vikend ćemo imati arts and crafts sajam, gdje će biti baš bogat izbor od što rade naši sugrađani, mislim koji se bave baš time, znači dizajneri, umjetnici, obrtnici i svano. I mislim da je to savršeno vrijeme, to je zadnji vikend 17. 17. 12. da onako da niste ni pre rano pošli kupovati, a da niste ni prekasno, nego baš tamo da ste lijepo izabrali nešto za svoje najmilije i nešto s čime ćete podržati ljude koji lokalno stvaraju i žive od toga. Zatim imamo brojne radionice i za velike i za male, znači imamo od Ana Marije Beze keramičarsku radionicu, zatim od Maritimo Recycling, to će biti jedna zanimljiva radionica za djecu koja će se reciklirati plastika u neke nove proizvode. Zanimljivo. Da, to Marjan Žetnik vodi koja je također tamo u Tupa. Zatim zajednica tehničke kulture će raditi jednu radionicu pirografije na drvu, to je kad se ono sa onim jednim uređajem crta po drvu, kao rezbar, ja mu reći. Odnosno upaljuje ti motivi, rodit će se orašari. A, zanimljivo. Onda će biti još radionica izrada ovih čizmica za Svetog Nikolu, to će voditi Filu Art. I, ovaj art studio Kantunić će voditi slikarsku radionicu i tvornica umjetnosti Podrum će voditi interaktivnu radionicu bubnjanja i snimanja za djecu i mlade, što onako mislim da će isto biti dosta interesantno za ove koje više zanima glazba. Osim toga, imamo svašta tu imamo. Ali to da, nije sve. To nije sve. Znači imamo još razni predstave show program, Aster za djecu ima, zatim studio smijeha ima stand-up. I nešto što nam posebno, ovako to još nismo nikad imali, dolazi nam jedan hipnotizer koji će imati kao mind game show. I mislim da će to biti ovako dosta interesantno za ove hrabre. Broj mjesta limitirano na 35, ali ponovit će se kao dva puta. I znači koncerti razni će biti u Bloombox, DJ Petar Ipšić, Rio Sergio, DJ Crvik, Rolo i naši evo Laskares koji su meni osobno jako onaj, dragi srcu. I naravno najvažniji sporedni kanton, svjetsko prvenstvo u Kataru, to će tamo biti. Znači za ove ja koji ne žele to propusti, da onako mogu jednim okom neđe počiri da se to nalazi negdje tu, da mogu pratiti rezultat. I nakon 11, jer program počinje u podne, završava u 11 navečer, nakon danas se program seli
u dubinu, tu će bio program sa opet brojnim koncertima i tako da ne bi smetali jeli, našim susjedima, tako na sve smo probali, mislim. Svaka čast, ovo što si sad spomenula, Katar, svjetsko prvenstvo, ja sam iskreno i zaboravila da je svjetsko. Da, mi isto ja mislim da se jedna od rijetkih koja jučer uopće utakmicu nije gledala niti interesiralo, onaj grozno, sad ćemo objevi navijači nogometa. Ali definitivno, stvarno bogat program od gastro do radionica, second hand sajmovi, svašta, ono, ovo što sam uspjela upamtiti, kako je bilo sve to za organizirati, jer stvarno je bogat program. Pa bilo je dosta izazovno, ali opet s druge strane, kako nas i sad tim je dosta velik, svaki nekako pridonio sa nekom svojim idejom, sa nekim svojim poznanstvom i svak koga smo pitali je li želi sudjelovati, su ono, doslovno niko nije rekao da ne bi ni da ne može, svi su bili oduševljeni. Tako da evo, nadam se što je na ona pozitivna energija se preliti na sve posjetitelje. I također, kad se otvori, to ono, će isto biti interesantno, neće biti tvornica tvornica, bit će i onako neki specijalni ukras, božićni i prigodni, pa će to biti jedna onako totalna atmosfera luda, eto. Ja bih to rekla jedna prava božićna priča. Prava božićna priča, kad je službeno otvaranje adventa u Tupu? Iduću subotu od podne kreće. I to u sad u biti? Ovo sad, da. Ovo sad, to je prvi, drugi, treći 12. Treći 12, tako je. Znači, treći 12, svi u Tup i zabava je zagarantirana. Da. Kristina, hvala ti puno što si došla. Sad smo ovako samo kratko najavili, ali bit će još prilike kad budu dolazili događaji. Evo ti ili Krešo da dođete da malo još pobliže najavite. Hvala na pozivu. Hvala Kristina što si došla. Još samo kratko da pitam gdje se mogu pratiti vaši program. Evo za gledatelje koje smo zainteresirali, gdje mogu naći vaš program? Program je sada objavljen na Facebooku i Instagramu, ali bit će objavljen i na publikacijama po gradu, tako da, a i dosta je ovo sad i medijski popraćeno, tako da evo, nadam se da niko neće ostati uskraćen za informacije. Evo Kristina, još jednom ti se zahvaljivam. Hvala puno, evo dragi gledateljice, gledatelji, čuli ste gdje možete pronaći ovaj bogati, raznoliki, znači ne samo što je bogat, nego je raznolik program Adventa u Tupu, Instagram, Facebook, ali u biti znate što vam je još najbolje, svaki vikend od ovoga vikenda poći i zaputit se tamo, pa što zateknete, zatekli ste, ali zabava je definitivno zagarantirana. A kako je nekako, ajmo reći, treći dan festivala, u subotu je bilo otvorenje, ali nekako još je sve freško, sve je novo, zato smo nekako htjeli vam na prvi današnji dan našeg live-a prezentati što zapravo ćete sve moći vidjeti, čuti, papati, posjetiti tijekom zimskog festivala. I naravno, napokon da se nekako i proširilo, advent nije samo u gradu, ima ga i na Vojnoviću i u Tupu, ali tu je i zajednica tehničke kulture koja svake godine na zimskom festivalu sudjeluje sa svojim raznoraznim radionicama i time razveseljuje one naše najmlađe. Ovo jutro, LTV kućici na Stradunu, s nama je Tomo Sjekavić iz zajednice tehničke kulture Dubrovnik. Tomo, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, ja se nadam nekako da sam sve dobro u uvodu rekla. Vi sudjelujete svake godine u sklopu zimskog festivala sa svojim radionicama, tu je Šarena zima u Lapadu, ako sam dobro naziv rekla. Evo, gdje će sve vaše radionice ove godine se moći pronaći? Pa imat ćemo radionice u sklopu Dubrovačkog zimskog festivala, tradicionalno u sklopu Šarene zime u Uvali, a ove godine ćemo sudjelovati na Advent Tupu i na Božiću u Svetoj obitelji u Mokošici. Evo, koje će sve? Krenimo od početka, ne znam što si prvo rekao, bio Šarenu zimu, što će tamo biti, koja radionica? Pa evo, Šarena zima u Uvali, to inače organizira upravni odjel za obrazovanje, sport, socijalnu skrb i civilno društvo grada Dubrovnika. Osim zajednice, tu sudjeluju i druge brojne udruge i drugi predstavnici. A što se tiče naših radionica, otvaramo zimski festival sa Dustem festivalom, gdje ćemo prezentirati desetak naših udruga. Od 11 sati u subotu 3.12. u Nobilis Sunsetu, gdje će udruga prezentirati svoj rad, a nakon toga u sklopu manifestacije Aeronaut 8, koja se
također održava kao i festival u sklopu našeg Dusten projekta, će biti zmajada za djecu i mlade od 13.30 na plaži Uvali Lapad. Drugi vikend, odnosno 10.12. nas očekuje regata radi upravljanih jedrilica kao i prošle godine Uvali Lapad. 17.12. tradicionalne radionice brodomodelarstva, a nakon njih radionice šarenog strunog kruga i nove radionice koje ćemo prvi put raditi, izrada svjetlećih čestitki. Znači, imat ćemo isprintane neke božićne motive koje će djeca prvo obojati sa flomasterima ili bojicama, a nakon toga ćemo spojati ledice, baterije sa žicom, tako da imaju kao da one svijetle. I za kraj šarne zime Uvali 23.12. će imati jedne kreativne nove isto također radionice, izrade sova i drugih životinja od šiški, oslikavanje drva i slično. E, to zadnje mi je fora, ali ove joj čestitke koje će svijetliti, to mi je nekako baš ono, slušala sam te kad si to rekao, zinula sam koliko mi je fora i zanimljivo je kako ste došli na tu ideju. Čini mi se, ne znam, ali čini mi se da to do sad nije bilo. Pa tako je, te radionice nismo imali, kako smo u jesen imali dosta putovanja, se dovoljena po raznim Maker Fairima, to smo biti sam vidio na Maker Fairu u Češkoj. Mm-hmm. U Brnu te kao svjetliće crteže, pa smo odmah naručili onaj opreme što mi je falila, pa moram još napraviti neke predloške s božićnim motivima, tako da možemo to odraditi onda 17. U zajednici tehničke kulture se nestaje, ja to uvijek napominjem, uvijek kad dođeš u live, često nam dođeš, bogato je radionica, nestaje se, sve je i ovaj od zimskog festivala na neki način program, kako sve to stignete? Pa stignemo, odazovu nam se i druge udruge koje nam malo pomognu da ne mora, da ne podne sve na nas. A evo ove godine ćemo sudjelovati i u Mokošci, što nam je drago da se nešto događa i u Mokošci, u sklopu Božića u Svetoj obitelji. Tamo će imati 10.12. radionicu crtanja 3D olovkama za djecu u dva termina u 14.13 sati. U 14.15 sati, a za mlade u 16.17 sati, te 23. prosinca će imati radionice pirografije gdje ćemo slikavati božićne motive paljenjem drva i paper craft radionice na koje ćemo izrađivati božićne ukrase. Znači, doslovno radionice za najmlađe pa i za starije. Za svih ste pokrili radionice. Pa tako je, gledali smo pokrit kao i svake godine da imamo raznovrsan program za sve dobne skupine, tako i ovo što se već najavili u sklopu Adventa u Tupu, će biti radionice za roditelje i djece, znači da skupa rade orašare od drva, prvo da ih ispilaju, a nakon toga da ih oslikavaju paljenjem. E, to je baš Kristina prije tebe spominjala, baš to da će biti orašar, da će se raditi paljenje, onda sam sada sjetila tebe, zapravo to sve kad pogledamo je povezano, to su te radionice. Što sam te htjela pitati, vidjela sam, sad ne znam je li to u sklopu zimskog festivala, jer ipak on je počeo tek prije dva dana, danas nam je tek treći dan, imali ste 3D olovke. Ili je to bila radionica to je, mimo? Znači, imali smo jednu radionicu u sklopu danih kreativnih, kulturnih industrija s 3D olovkama, a prije toga smo imali dvije radionice 3D olovaka u sklopu našeg RoboDo DS-a koju tradicionalno državamo svake godine kao dio Europskog tjedna robotike. I evo, možemo vidjeti, djece ne da je manje, nego je sve više, više i više. Pa jes, pa evo zadnja ova manifestacija RoboDo DS koju smo kroz 5 dana imali 20 radionice, 4 predavanja, imali smo preko 250 polaznika svih dobnih skupina, znači od vrtića do penzionera. Šarena zima u Lapadu, tu tradicionalno svake godine sudjelujete. Pa tako je, zadnje već 3-4 godine zajednica i njene članice sudjeluju u programu koji organizira upravni odjel i tamo radimo raznovrsne radionice, pa gledamo svake godine malo da izmijenimo, da nije vas da isto pobacimo pokoju novu radionice, neke koje su, na kojima vas za dobar odaziv ponavljamo, ali zasigurno bit će i ove godine zanimljivo. Ima li tebi, stvarno puno je tu radionica, dosta si ih nabroja, ima li možda neka koja je tebi posebno srcu draga ili su ti sve drage? Pa dobro, samo kako je božićno doba, pa ove koje su vezane uz božićne teme su onako i meni sad zanimljivi, a i svakako i polaznicima, jer
U biti cilj tih radionica, ono što napravi danas sa sobom tome, tako da im to ostane kao suvenir ili za njih, ili mogu napraviti poklon nekome za Božić koji će vam pokloniti nešto što su sami napravili. A, je li bilo teško sve izorganizirati? Dobro, rekao si, imate pomoć drugih udruga. Pa dobro, većinu toga ono, podnesem ja taj teret organizacije i provedbe većeg dijela radionica, ali s obzirom da imamo velik broj polaznika i da djecu i mlade zanima to što radimo, tako da nam je onda lakše to sve organizirati, ali naravno uvijek bi bilo dobro da nas ima više, ali ovako se snalazimo. Ima li nešto možda da te nisam pitala, neki program, neku radionicu da nismo spomenuli? Pa mislim da je za sad ovo planirano, to imat ćemo još u Centru za mlade Dubrovnik, dvije radionice automodelarstva 14. 15. 12. za mlade, a ova dva ponedjeljka završavamo s našim ciklusom Open Source Informatika gdje radimo na Linux operacijskom sustavu i otvoreni i program otvorenog koda sa mladima. To ćemo još ova dva ponedjeljka raditi. Kratko, gdje može se pronaći program? Pa cijel naš program dostupan je na našoj web stranici na kojoj imamo i kalendar sa svim aktivnostima i naravno našim profilima na društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu i drugim. Tomo, hvala ti što si došao. Ne sumnjam da još neće biti posjeta na našoj LTV kućici. Pa evo, hvala vam na poziv i do idućeg puta. Točno tako, do idućeg puta. Drage gledateljice, gledatelji, ostanite s nama, vraćamo se veoma brzo. Evo, na početku smo novog radnog tjedna, na početku smo nečega novog, jedne nove priče, jedne nove pustolovine. Još par dana nas dijeli od mjeseca prosinca, onog najljepšeg mjeseca godine gdje smo svi veseli, nasmijani, gdje pjevamo, veselimo se, ali naravno i pomožemo drugima. Ne zaboravite da osim hrane, ića, pića, plesa, dobre glazbe, u mjesecu prosincu bitno je nekome i pomoći. Nadam se da smo vas kroz današnji live, pošto smo rekli, evo tek je treći dan festivala, prvi dan našeg javljanja sa LTV kućice sa Straduna. Pa smo vam danas htjeli malo pobliže približiti bogati program zimskog festivala. Znači imamo advent u gradu, advent na Lonoviću, bit će i u Košici, razne radionice koje priprema zajednica tehničke kulture grada Dubrovnika, ali naravno i nastupi folklornog ansambla Linđo. Zaista bogato, pregrš svega, a evo subot to smo vidjeli koliko ljudi bilo na Stradunu, na Dalmatinu, koliko ih je bilo ispred studentskog doma, slušalo momke iz pravila igre, što je sami pokazatelj da zapravo ljudi su jedva dočekali nešto da se događa, da iziđu na ulicu, da se podruže. Evo, nakon dvije pandemijske godine možemo reći da se napokon vraćamo na ono staro normalno. Evo, dobro došao nam Dubrovački zimski festival i ono najljepše doba godine. Sutra smo ponovno s vama, novi gosti, s vama će biti ispred malih ekrana Ivana Matrljan Škrabo. Do sutra želim i ostanite sretni, nasmijani, da pustite sve brige, da nekako barem u ovom 12. mjesecu koji nam dolazi bude sve lakše. Uživajte u ponedjeljku, u sunčanom danu. Do sutra, lijep pozdrav i ugodan dan vam želim.